znaš li kako ono iz te škole radi? Čula sam da učiteljica rekla da je sve to programirano. Čarobno, to rade mađioničari. Ne, to rade kreativci! Kreativci! Prijavit ćemo se na natječaj Brodsko-posavske županije i dobiti poklone i naučiti sve. Slavonije, jedno malo selo u srcu Šokadije. To je selo Trnjani, u kojoj su đaci brbljavi. Škola skriva vesela lica, od kojih će svatko postati zvijezdica. Zato nije važno, mala ili velika škola, s kojom sudjeluje nada se mora. Ej, ne se ču!